Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Ovo je ujedno i naš posljednji sat jezika u ovoj školskoj godini. Naša današnja tema ticat će se književnosti i završit ćemo naše druženje pjesmom Noturno Antuna Gustava Matoša. Što se tiče Antuna Gustava Matoša, susretali smo ga u nastavi čitave ove godine i čitali smo već dosta njegovih pjesama. Prisjetit ćemo se samo da je Antun Gustav Matoš središnja i jedna od najznačajnijih ličnosti hrvatske moderne, a to je razdoblje koje je trajalo u književnosti u 20. stoljeću i moderna je završena upravo smrću Antuna Gustava Matoša 1914. godine. On se je kao pisac proslavio pripovješću Moć savjesti i njome je u hrvatskoj književnosti i najavio jedno posve novo književno razdoblje, posve novu književnu epohu. To je bila upravo moderna. Matoš je, osim što je pisao prozna djela, pisao je i poeziju. Kao prozaist okušao se je i u pripovijestima, novelama, feljtonima, kritikama, esejima, a što se tiče poezije, ne možemo za njega reći da je pisao samo jednu vrstu, tematsku vrstu pjesama, nego njegov opus čine i domoljubne, pejzažne, ljubavne, misaone lirske pjesme. Današnja pjesma koju ćemo čitati jest Noturno, naslova Noturno, i važno je napomenuti da Matoš nije jedini hrvatski pisac koji je pisao pjesme ove tematike. Naime, riječ Noturno znači da je glavni motiv te pjesme noć i raspoloženja, te osjećaja i razmišljanja koja se bude tijekom noći kod lirskog subjekta. Vidjet ćemo kasnije tko je još pisao takve pjesme, a samo želim napomenuti da ovo što sada čujete u pozadini jest skladba koja se zove također Noturno, a njezin je skladatelj Chopin. Možda ste se čak s tom skladbom dosad već i susreli na satovima glazbene kulture. Ovdje sam prikazala Matoša, iako već vjerujem da vam je jako dobro poznat. Ono što bismo još o njemu mogli reći da je ostavio veliki utjecaj na hrvatsku književnost i veliko je ime hrvatske književnosti, a može se pretpostaviti da je tome tako zbog mnogih putovanja na kojima je Matoš sudjelovao, pa je tako često posjećivao Francusku, točnije Pariz, čak je dokumentirano da je neko vrijeme i živio tamo i jedan od većih Matoševih uzora jest upravo značajan francuski književnik Charles Baudelaire. Pretpostavljamo da je zbog toga Matoš i pisao toliko kvalitetno i da je upravo zbog tih svojih uzora uspio postignuti ono što je i postigao. Na drugoj fotografiji možete vidjeti Antuna Gustava Matoša. On strpljivo sjedi i čeka vaš posjet Gornjome gradu, Zagrebu, gdje je on i preminuo u 42. godini života, a sada strpljivo nadzire i gleda svoj grad iz kojega je često odlazio, ali mu se također uvijek na posljedku i vrlo rado vraćao, a često je i kritički progovarao protiv svega onoga što se događa tamo i upozoravao nas na taj način. Sada ćemo pročitati pjesmu Noturno. Ona se nalazi u našim čitankama na stranici 59. Prije nego što počnem čitati pjesmu, pročitat ću samo napomenu koja nam se nalazi prije nje, a to je da je upravo Noturno
posljednja Matoševa pjesma koja je napisana neposredno pred njegovu smrt. Ovaj podatak i ova činjenica vjerujem da će na vas ostaviti dojam i da će možda na jedan drugačiji pomalo način usmjeriti vaš način razmišljanja dok budem čitala, ali i dok budemo analizirali samu pjesmu. Antun Gustav Matoš, Noturno. Mlačna noć, u selu Lavež, kasan čuk il netopir, ljubav cvijeća, miris jak i strasan slavi tajni pir. Sitni cvrčak sjetno cvrči, jasan kao srebrn vir. Teške oči sklapaju se na san, s neba rosi mir. Smrkog tornja bat broji pospan sat, blaga svjetlost sipi sa visina. Kroz samoću, muk, sve tiši huk, željeznicu guta već daljina. Pjesmu nije teško razumjeti zato što nam je jezik blizak, međutim kada je krenemo analizirati vidjet ćete koliko je zapravo složena. Ne znam koliko ste uspjeli razumjeti sada ovako nakon prvog čitanja o čemu pjesma govori, tako da ću ju pjesmu pročitati još jedanput, a vi se za vrijeme mog drugog čitanja pokušajte fokusirati pa da vidimo koji su to glavni motivi koji prevladavaju u pjesmi i koja bi bila sama tema pjesme, jer to će nam onda uvelike pomoći u daljnjoj analizi. Noturno. Mlačna noć, u selu Lavež, kasan čuk il netopir, ljubav cvijeća, miris jak i strasan slavi tajni pir. Sitni cvrčak sjetno cvrči, jasan kao srebrn vir. Teške oči sklapaju se na san, s neba rosi mir. Smrkog tornja bat broji pospan sat, blaga svjetlost sipi sa visina. Kroz samoću, muk, sve tiši huk, željeznicu guta već daljina. Mogli ste zaključiti već iz samoga naslova da je središnji motiv ove pjesme noć i upravo je noć ona oko koje se ispredaju svi ostali motivi. Od ostali pak motivi temelje se na različitim pjesničkim slikama koje u ovoj pjesmi imaju glavnu ulogu. Što se tiče same teme, mogli bismo reći da ova pjesma opisuje idilično ozračje noću. Naime, noć ponekad u našim životima može biti zastrašujuća, čudna, nepredvidljiva, neočekivana možda, odnosno neočekivanih slutnji, strepnji, ali noć kod Matoša ne izaziva neki takav prizvuk, nego on niže pjesničke slike i motive koji pridonose idili, dakle pridonose jednom ugodnom osjećaju, ugodnom raspoloženju. Pjesma je ugodnoga ritma, a od ostalih bismo motiva mogli izdvojiti recimo tu noć, pa onda lavež, ljubav, cvijeće, cvrčak, nebo, mir, toranj, sat, svjetlost čak, samoću, muk, željeznicu i daljinu. Zanimljivo je kako Matoš ovdje spominje tu samoću, spominje muk, odnosno spominje tišinu, međutim oni također kod njega nemaju negativan prizvuk. Što se tiče pjesničkih slika, kao što sam već i najavila i rekla, pjesma uistinu obiluje pjesničkim slikama. Prvenstveno su to slušne pjesničke slike. Na prezentaciji sam izdvojila neke, dakle već u prvoj strofi imamo lavež pasa, te u drugoj strofi onda nam se taj lavež pasa postupno stišava, pa čujemo cvrčanje i kaže: teške oči sklapaju se o san, s neba rosi mir.
već dolazimo do onoga trenutka kada gotovo ništa u noći ne čujemo, trenutka prije spavanja. Međutim, onda u trećoj strofi je bac tornja taj koji razbija tu tišinu, ona je narušena i on otkucava, odnosno broji, zvoni. Također prisutne su i vidne slike, možemo zamisliti neko selo, tu mlačnu noć u selu koju također možemo i osjetiti. Možemo zamisliti čak i to cvijeće, ali i toga cvrčka koji se šćućurio negdje u travi i jasno pokazuje da je on tamo. Potom taj mrki toranj i u konačnosti blagu svjetlost koja se dolazi s visina. Mogli bismo pretpostaviti da je ta blaga svjetlost i neka možda lampa koja osvjetljava put u noći. Mirisne slike također su prisutne, ja sam izdvojila ovdje konkretno miris cvijeća. Pjesma je prilično kratka, međutim upravo zahvaljujući tolikim pjesničkim slikama ona obiluje stilskim izražajnim sredstvima. Ovdje do izražaja najviše dolaze stilska sredstva koja utječu na zvuk na neki način, odnosno najviše do izražaja dolaze stilska izražajna sredstva koja možemo uočiti kod slušnih pjesničkih slika. Prije svega su to asonanca i aliteracija. Prisjetit ćemo se da je asonanca ponavljanje samoglasnika u pjesmi ili u riječima nekim, dok je aliteracija ponavljanje suglasnika. Što je to što Matoš ponavlja u svojoj pjesmi? Primjerice u trećoj strofi u stihovima: smrkog tornja bat broji pospan sat. Već dok to čitate, označila sam vam da se ponavljaju samoglasnici a i o i time na neki način se možemo prisjetiti sebe ili bilo koje druge osobe koja se sprema za spavanje ili se ne sprema, ali je spremna jer je itekako umorna i upravo nas ti samoglasnici podsjećaju već na ono zijevanje prije spavanja i tu pripremu. Dakle, smrkog tornja bat broji pospan sat. Zbilja nam je dočarano to raspoloženje. S druge strane, ponavljaju se i neki suglasnici. Primjer, dakle, u istim tim strofama možete uočiti ponavljanje suglasnika t i b. Smrkog tornja bat broji pospan sat. Tim b i t, to su zvučni, odnosno b je zvučan glas i kao da čujete one udarce toga mrkog tornja. Dakle, dok aliteracija dočarava ovaj mrki toranj i njegov bat, te udarce, tako nam asonanca dočarava ovaj pospan sat koji broji na tornju. Asonanca i aliteracija na neki način nas dovode do ove figure gradacije koja je u ovoj pjesmi također ima jako veliku ulogu upravo u toj zvučnosti pjesme, odnosno itekako utječe na ritam pjesme za kojega imamo osjećaj da se postupno usporava i smiruje i na neki način sam vam pokušala to i vizualno pokazati na prezentaciji, zato što u prvoj strofi mi čujemo jake, glasne, jasne zvukove. Tu su znači lavež pasa, tu je pjesma spira. Već u drugoj strofi ti zvukovi koje čujemo, koji dolaze iz noći koja je pred nama, se postupno smanjuju, stišavaju se i sada čujemo tek cvrčanje cvrčka da bismo već u istoj toj strofi došli do toga da se oči sklapaju u san, a da s neba rosi mir. Dakle, svaki suvišan zvuk je uklonjen i na taj način nam se gradiraju, dakle stupnjuju se zvukovi od
najizražajnijega, najjasnijega, najzvučnijega do zapravo potpune smirenosti, potpune tišine, a onda tu tišinu ubija na neki način ovaj mrki toranj i njegov bat. U pjesmi dok sam čitala mogli ste uočiti i opkoračenje. Prisjetit ću nas da je opkoračenje stilska figura u kojoj se više riječi iz prethodnog stiha prebacuje u sljedeći stih i na taj način te riječi, ti stihovi čine zaokruženu mislenu cjelinu. Pa recimo vidljivo je to već na samome početku. Mlačna noć, u selu lavež, kasan čuk il netopir. Ne možemo ovo kasan pročitati samo za sebe i ne možemo to pročitati u jednoj izgovornoj cjelini i vezati tu riječ za prvu strofu, nego je ona izgovorno, ali i značajski vezana već za ovu drugu strofu. Tih opkoračenja u pjesmima još vidjet ćete i kad sami budete čitali pjesmu. Nam je i kontrast što se tiče stilskih izraženih sredstava i sad da vidimo što je to sve što je suprotstavljeno. Pa s jedne strane imamo jak miris, strasan miris u prvoj strofi, dok s druge strane imamo tajni pir. Nespojiva su nam ta dva pojma. Također imamo teške oči, ali onda se uspostavlja mir i san. Mogli bismo reći da je i to suprotstavljeno, a kao što smo već vidjeli, suprotstavljene su upravo i prvi stihovi, prve strofe s posljednjim stihovima druge strofe, jer u prvim stihovima imamo tu silinu zvuka, dok se u drugoj strofi sve na neki način smiruje. Zanimljiv je ovaj sat i to kako on broji i kako prekida zapravo taj bat toga sata, onu tišinu i onaj mir koji je prethodno uspostavljen kod našeg lirskog subjekta i mogli bismo reći da je taj sat simbol ljudskog života koji nestaje i koji neprekidno teče, odnosno prolazi. Što se tiče metafore, ona je također prisutna i mogli bismo izdvojiti kao metaforu da se teške oči sklapaju u san, pri čemu ove teške oči i to sklapanje, taj san koji nastupa, zapravo bismo mogli reći da je to smrt koja nastupa, odnosno sklapanje teških očiju kao kraj ovozemaljskog života i kao završetak putovanja ovozemaljskim životom. Ukoliko promotrimo sam vanjski izgled, vanjsku kompoziciju pjesme, vidjet ćemo da je pjesma pisana u nama već poznatoj formi o kojoj smo govorili i učili prošle školske godine, a susretali smo pjesme ovoga oblika i u ovoj školskoj godini. Naime, što se tiče vrste stiha, pjesma je pisana petercem i desetercom i oni se izmjenjuju. To možete izbrojati pa uistinu i vidjeti da je tako. A što se tiče strofe, izmjenjuju se strofe od 4 i 3 stiha. Dakle, najprije imamo 2 četverostiha, a onda 2 trostiha. Što se tiče rime, ona bi bila AB, AB, dakle kasan, strasan, netopir, pir, pa onda također jasan, san, vir i mir, pa onda parna, dakle ovo je bila unakrsna, ide parna, bat, sat, muk, huk i imamo daljina, visina, daljina kao u okvirenu rimu i s obzirom na ovo što smo do sad rekli, da se pjesma sastoji od rime od koje se sastoji, s obzirom na vrstu strofa, možemo zaključiti da je vrsta ove pjesme, kada govorimo o obliku, sonet. Prisjetimo se da je sonet vrsta pjesme koja se sastoji od 2 strofe od 4 stiha i 2 strofe od 3 stiha. Matoševa rima ovdje se ipak malo razlikuje od onog klasičnog, tradicionalnog soneta, međutim o tome ćete više učiti u srednjoj školi, pa nećemo se sada
doticati ovdje te teme. Također, ukoliko bismo željeli odrediti vrstu ove pjesme s obzirom na temu koju opisuje, s jedne strane mogli bismo reći da to uistinu jest pejzažna pjesma, jer možemo zamisliti okolinu u kojoj se ta pjesma događa, u kojoj su doživljeni ti osjećaji, ta raspoloženja. Međutim, to nije definitivno jednostavna pjesma i mogli bismo reći da ta pejzažna pjesma sadrži elemente misaone pjesme, jer od nas zahtjeva da zastanemo na trenutak i da razmislimo o tome kako nismo vječni i zapravo da trebamo biti svjesni da naš život neprestano protječe, odnosno da naš sat na zemlji otkucava i da je važno da napravimo nešto, kao što nas je Anton Branko Šimić pozvao na to, nešto korisno, nešto što će se pamtiti. Naš pak lirski subjekt shvaća da je već na kraju svojega životnog puta i on se miri sa sudbinom koja je njemu namijenjena. Već sam na samome početku najavila da je taj motiv noći bio jako popularan u 20. stoljeću i da nije on oduševio samo Antuna Gustava Matoša, nego da su njime, odnosno o njemu, pisali i neki drugi hrvatski književnici. Između ostalih to su bili i Miroslav Krleža te Tin Ujević. Ovdje na prezentaciji imate dvije njihove istoimene pjesme Noturno. Voljela bih da za domaću zadaću još jednom pročitate Matošev Noturno, a onda i Krležin te Ujević, a nakon toga da razmislite koja od ovih pjesama vam se najviše sviđa, a koja najmanje, i da obrazložite zašto je tome tako u komentaru od 70 do 100 riječi. Ovime završavamo naše današnje druženje, a ja ću se oprostiti od vas na taj način da ću još jedanput pročitati pjesmu. Radite strpljivo i marljivo do kraja. Uistinu je ostalo još jako malo vremena da izvršimo sve obaveze. Vjerujem u vaš uspjeh i vjerujem da ćete uspjeti u tome. Hvala što ste bili na satovima hrvatskog jezika. Želim vam svu sreću i na završnom ispitu. Pozdrav! Noturno. Mlačna noć. U selu Lavež. Kasan čuk il netopir. Ljubav cvijeća. Miris jaki strasan slavi tajni pir. Sitni cvrčak sjetno cvrči, jasan kao srebrn vir. Teške oči sklapaju se na san, s neba rosi vir. Smrkog tornja bat broji pospan sat. Blaga svjetlost sipi sa visina. Kroz samoću muk, sve je tiši huk. Željeznicu guta već daljina.